Hvaljen Isus i Marija, pod budnim okom našeg nebeskog Oca, u snazi Spasitelja Isusa i u sili Duha Svetoga. Idemo polako našu crkvu čistiti, kako smo rekli, kanalizacija da proradi, da sve što ne valja iz nje ode, pa da crkva bude onako kako je Isus zamislio. Hvaljen Isus i Marija, ma di don Božu Bulata spominjete. Ta je upropastio mnoge mlade na fakultetu. Mene je na svom ispitu na komisiji bacio izmišljajući pitanja. I kako mene, tako još dvojicu kolega koji nisu bili bogoslovi. Ima nedavno da je umro. Ja sam dolazio u bogosloviju svojim kolegama s kojima sam i danas u kontaktu. I prolazeć pored mene, Don Božo mi se nikad nije htio javiti. Ja lijepo kulturno javim se, on neće. Eto, slobodno istražite malo Don Božu Bulata i njegove svinjarije. Ja danas imam obitelj, nikad nisam po sustavu svojoj vjeri i tako odgajam djecu, a cijeli život ću patiti što nisam postao svećenik, jer to je bio moj poziv. Inače, moj stric je bio rektor 70. Don Joško Šantić, kasnije i vojni ordinari, i on je kao i sva moja obitelj bila u suzama kad sam prekinuo studij. Napadali su me napose današnji biskup Uzinić koji mi je bio rektor. U oči mi je rekao da sam se provlačio i švercao na ispitima i da je ovaj pad epilog toga. Molim, 3 do 4 semestra sam položio, sve dao uvjet za upisati regularno 3. godinu studija. I onda padnem predmet psihologija, anatomije ljudskog tijela, koja nema veze ni s teologijom, ni s filozofijom. Uvijek je to tako, samo ljubimci njihovi bez problema, tama ništa ne znali, a znam ja jednoga našeg bivšeg provincijala Sesara, u visokom, već sam to spominjao koliko je predmeta bilo, ajmo reći 11. Od 11 predmeta samo imao glazbeni i tjelesni pozitivno. Ali uspješan postade, traži se nešto drugo, a šta ćeš, tako je. Prošlo je 50 župnika katedrale, ali vlast nad novcem zvonika ima samo braco Crnogorac i ljubavnici. Milijuni. To baš izaziva gnjev, nikakav oprost, neka sa nama koji imamo osjećaje manipulira se, jer ljudsko biće i ja nekad padnem na žaljenje, a opet nas zaluđene vjernike niko ne žali. I tako je to, sve sveci do sveca, a u stvari đava do đavla. I đavli nikad problema nemaju. Evo jednoga đavla još iz Riječke biskupije, Don Ivica Klanac. Ima u zaleđu Crkvenice ogromnu vilu s velikom okućnicom. Rodom iz Posedarja, Zadarska je to biskupija, inkardiriran u Riječku, peder, živi. Sa dečkom živi 21 godinu. Imaju 2 pasa. Predstavlja se kao psiholog. Don Ivica Klanac je kum bratiću svoga dečka. Žena kad je otkrila tko joj je djetetu kum, šokirala se. Dakle, njegov dečko ima brata i taj brat dobio dijete i ovaj Don Ivica Klanac je kum tome djetetu, ako sam ja dobro to razumio. A šta reći, zlo do zla, da više ne može zlo bit. U Sjemeništu sam bio 2 godine. U to doba Banić ravnatelj i Don Ivan Banić ravnatelj gimnazije i učitelj hrvatskog jezika. Pa taj nije 5 minuta dnevno bio trijezan. Plazibat prefekt i pokojni Don Ljubo Majić, tako su se znali življavati nad nama djecom,
a uvjeti u kojima smo živjeli bili su užasni. Podkrovlje pokriveno salonitom, pločama i sobe s nas 10-15 zajedno. Ne znam tko takve ljude uopće pušta blizu da odgajaju djecu. Isto tako na fakultetu mnogi profesori se iživljavaju na studentima. Traže dlaku u jajetu i sve to više sliči na liječenje kompleksa nego na težnju da nauče nešto više učenike. I tako mogu do sutra pisati. Znam, svećenici su ljudi od krvi i mesa, ali zato se za neke pozicije izabiru najbolji od najboljih, a ne loši. E tako ono razmišlja svaki pametan čovjek, ali kada zlo uvati, zlo ne razmišlja logikom, nego zlom i gleda da zlo bude još veće zlo. Mi smo spominjali onu časnu sestru Orbanić, ako se sjećate, koju su u alkoholiziranom stanju, čini mi se, na nekom kružnom toku policija zaustavila, je li i usmrtila nekoga, ne znam sad. Malo sam smetno, morao bi gledat ko će opet listati i tražiti ili tako sve. Ali znate komu se radi, ta što je bila direktorica palijativne skrbi u Rijeci i ljubavnica Devčićeva. A ne samo njegova, nego za nju kažu da je infomanka. Seks je imala, kažu, i u liftu sa poznatim jednim sportašom koji od nje 20 godina mlađi. Neko reče, kaće i časne i njima. Ima, nažalost, gori nego svećenika. A sve hoće da su ko neke svetice. Budite svetica i bit ćemo sretni da ste svetice. Ali ne možete đavla proglasati svece. Hvaljen Isuse Marija. Skandal u Rimokatoličkoj crkvi. Poznati austrijski rimokatolički svećenik, karizmatik i osniva zajednice Plamen ljubavi, koji je izgradio hotel u ulici Blajburških žrtava u Međugorju, Bijakovići, a bio je najprije dijecezanski svećenik Grac biskupije. Zatim je prešao prije godinu dana kod grkokatolika iz Križevaca. Godinama je uzimao pare i obmanjivao rimokatoličku crkvu. Don Guido Martirani, koji je vodio svjetski laički pokret Plamen ljubavi, Kindelman Mađarska, i bio njihovim duhovnikom. Prije nekoliko godina zaređen, rukopoložen je za pravoslavnog episkopa, biskupa, vladiku. Biskupija Grac, biskup Palić iz Mostara, župnik iz Međugorja i grkokatolički Milan Stipić šute kao zaliveni. Isti je odličan biznismen, izvana svetac, a iznutra lažov i prevarant. Godinama je sudjelovao u euharistijskim slavljima, dijelio sakramente i održavao duhovne vježbe po Europi. Koliko čovjek mora biti dvoličan i egoist da u dvije crkve istovremeno izigrava svećenika ili episkopa? Očito, novčano pun kao brod, više milijuna eura na računima u inozemstvu, na firmama i nekretninama, živi ko lord uz babu domaćicu Karin, koja ga sve savjetuje i odlučuje u njegovo ime. Toliko danas o svetom kleru iz Međugorja. Svako dobro, dragi brate fra Božo. Ma, puno toga ima, a ko će sve? Evo ovako, malo pomalo, pa ćemo mi na ovaj način nastaviti čistit, a i vi doprineste da se očisti naša crkva. Kako ćete doprinositi? Pa jednostavno, ogradi se od đavla, ne s njime skupa, nego reći, đavle, neću ja s tobom, ja svom Isusu pripadam, ja ću sa svojim Isusom njegovu crkvu čistiti, njegovu crkvu braniti. Eto, tako ćemo našu crkvu čuvati i očistiti. Neka vas sve blagoslovi čuva, Otac, Sin, Duh Sveti, amen. Slava svesilnom Bogu u vjekove. Slava mu.